Nalazimo se u dermatovenerološkoj ordinaciji. Ja sam doktorica Nirvana Skočić. Radimo dermatološke preglede, dermatoskopske preglede, preglede vlasišta, uklanjanje raznih promjena na tijelu, radiofrekvencijom, krioterapijom ili klasičnim kirurškim zahvatima. U ovoj ordinaciji na raspolaganju su i kozmetološki tretmani. U prvom redu riječ je o klasičnim tretmanima lica i njezi kože lica, a iz ponude izdvajamo mikrodermoabraziju i mikroneedling. Kod nas radimo tretmane lica sa Reviderm aparatima. Znači, to je jedan brend koji je već dugo poznat i u Hrvatskoj, već 15 godina. Najčešće radimo tretmane mikrodermoabrazije i mikroneedlinga sa Revidermovom dermokozmetikom. Znači, to je ciljana njega po protokolu gdje individualno se posvećujemo svakom pacijentu. A bez obzira na to koju uslugu odabrali, u dermatovenerološkoj ordinaciji doktorice Nirvane Skočić možete računati na poseban pristup u odnosu s pacijentima. Mislim da je posebnost ono što mi dobijemo kao povratnu informaciju od naših pacijenata, a to je posvećenost pacijentu, kvaliteta usluge i briga za pacijenta. Što se dermatoloških pregleda tiče, savjet je svakako ne odgađati ih, posebno ako primijetite neku promjenu na koži, poput madeža ili nekih novih tvorevina. Bilo što da primijetite da je novo, koje se javilo u nekakvom kraćem vremenu, ili recimo promjene u smislu nekakvih manjih ranica ili promjena koje ne cijele ili krvare već duže vrijeme, svakako je važno se što prije obratiti liječniku. Kako nam se bliže topliji dani, a samim time i veće izlaganje suncu, doktorica Skočić daje nekoliko vrijednih savjeta. Preporuka za nadolazeći period svakako je napraviti jednu peeling lica, učiniti eksfoliaciju stanica kože lica, na taj način pripremiti kožu lica za ljeto, za tijekom noći odabrati shodno dobi kvalitetnu kremu kojom ćemo regenerirati našu kožu, a svakako za dan, za hidraciju, kremu hidratantnu sa zaštitnim faktorom, koja je svakako u našem podneblju jako važna. Pažnju treba obratiti na madeže koje bi bilo dobro prekontrolirati prije ljeta, kako bi mogli bezbrižno uživati na suncu, naravno uz visoki zaštitni faktor, izbjegavanje izlaganja sunčevim zrakama od 11 do 16 sati.